Bijelo-plavi s tri gostovanja imaju sve tri pobjede i maksimalnih 9 bodova i rijetko je tko vjerovao u ovakav učinak Osijeka pred prvo gostovanje kod Slaven Belupa. Osijek je sada druga momčad ipak s dosta više samopouzdanja igrača, pa i hrabrijom i odlučnijom igrom, stoga u preostalih 6 kola vrijedi očekivati pozitivne stvari od Zekićevih izabranika. Naravno da želimo osvojiti sva tri boda, napravit ćemo sve da osvojimo sva tri boda. Također znamo da je Istra želi izaći svog negativnog niza, mi ćemo pokušati da to naravno ne napravi na nama i da mi nastavimo svoj pobjednički niz i da to bude četvrta pobjeda u nizu. Osjećani su u dobrom raspoloženju, a Darko Nejašmić jedan je od najboljih igrača ove sezone koji igra u konstantno dobroj formi. Istra neće biti lagan zalogaj, Puljani su čvrsta momčad koja u Osijek također dolazi s ambicijama prekinuti loš rezultatski niz. Možda ih ne prati sad rezultat kad gledate zadnjih par utakmica, ali jako su tvrdi, jako su neugodni, dosta trče, tako da mislim imamo još jedan sastanak do utakmice i da ćemo ih analizirati do kraja, dogovoriti se za detalje i mislim da bi to trebalo biti sve dobro. Cilj Osjećana se zna nastaviti s pobjedama, te će u svih 6 utakmica do kraja ići po pobjedu kako bi osigurali izlazak u Europu. Naravno da želimo u Europu, da želimo biti četvrti i da ćemo napraviti sve da bude tako. Osijek bi trebao imati kompletnu momčad, nedostajaće tek Čokaj zbog 3 žuta kartona. Kohorta će sutra na utakmici proslaviti svoj 36. rođendan i sigurno će biti sjajna atmosfera na tribinama, posebice onoj na jugu, pa je i Nejašmić čestitao rođendan osječkim navijačima i poručio kako momčad želi pobjedu podariti i njima za poklon. Utakmica Osijek-Istra igra se u subotu na Opus Areni od 17 sati.